U svjetskoj se javnosti posljednjih godina vodi žučna rasprava o tome treba li na poljoprivrednim površinama uzgajati kulture za proizvodnju energije i treba li žitarice i uljarice koristiti kao sirovine u bioplinskim postrojenjima. Sjetimo se, ne tako davno se i u Hrvatskoj poticao uzgoj repice za proizvodnju biodizela, a neke županije, istina skromnije, to čine i danas. No ima kultura koje ne samo da po hektaru daju obilje suhe tvari za proizvodnju energije, nego uspijevaju i na tlima lošije kvalitete, što znači ne konkuriraju tradicionalnim kulturama. Miskantus je jedna od njih, a jedno od dva pokusna polja u Hrvatskoj snimili smo na pokušalištu Agronomskog fakulteta na Sljemenu. Znanstvenici Agronomskog fakulteta pokusno polje miskantusa posadili su prije 2 godine. Nasad je izvrstan, biljke već sad visinom premašuju 2 metra i 20 centimetara, no još će rasti. Do kraja vegetacije, dakle do jeseni, stabljike miskantusa premašit će i 3 metra. On je inače porijeklom iz jugoistočne Azije, Kina, Japan, a u Europu je donešen 35. godine iz Japana, prenijeli su ga Danci i do nazad nekih 10-20 godina bio je ukrasna biljka, još uvijek je vrlo vizuelno lijepa ukrasna biljka, a onda su otkrili i njezina energetska svojstva i tako su ispočetka u nekim pokusima shvatili da je to vrlo bogata lignocelulozna biljka. Miskantus raste brzo i živi dugo. Ekonomična je i ekološka biljka. Jednom posađen nasad može se eksploatirati čak 20 pa i više godina. Inače se sadi reznicama rizoma negdje otprilike recimo kad i kukuruz. Dakle, to je u ovim našim krajevima ovisno o godini kraj 3. početkom svibnja, kraj 4. mjeseca početak svibnja. I onda prva godina je najrizičnija, obzirom da se sadi na razmak najčešće metar sa metar. I treba mu ta prva godina da on dovoljno se zakorijeni da prezimi tu prvu zimu. Međutim, i tu se pokazao kao izvrsno moćna biljka, obzirom da je zima, ta prva njegova poslije sadnje, bila ona poznata, famozna, jaka zima i bez problema je prezimio, nije bilo odumiranja nikakvoga. Pa nama konkretno su došli kolege iz Austrije pomoć oko sadnje miskantusa i otprilike dosta je složeno zato što nema trenutno kod nas mehanizacije baš izričito za miskantus, stoga smo bili prisiljeni uvesti mehanizaciju, odnosno sadilicu s kojom je kolega iz Austrije došao. Međutim, troškovi, recimo kad bi se krenulo u nekakvu ozbiljniju proizvodnju, otprilike na hektar su troškovi proizvodnje oko 2000 eura. Međutim, ta investicija se vrati već nakon 2 godine iz tog razloga što nakon narednih godina više praktički nema nikakvih ulaganja, jer miskantus praktički može na jednoj parceli biti oko 20 godina bez ikakvog ulaganja kroz gnojidbu, kroz neke agrotehničke zahvate. Jedino što morate uraditi je praktički žetva svake godine u određeno vrijeme. Žanje se sa svom raspoloživom tehnikom klasičnom koja se koristi u ratarskoj proizvodnji, međutim koja ipak mora biti toliko jaka da se sa ovako ipak zahtjevnom kulturom može, da kako kažem, nositi u koštac staviti. Ali međutim najčešće se koriste univerzalni krmni kombajni tijekom žetve miskantusa. Da biste posadili miskantus, morate zatražiti dozvolu Ministarstva zaštite okoliša i prirode. To je još uvijek biljka u eksperimentalnoj fazi istraživanja u Hrvatskoj, iako ga mnoge zemlje, poput Austrije, Slovačke i Poljske, sade bez ikakvih prepreka. Čuli smo nešto o tome da je to relativno invazivna biljka, pa da bi se mogla, bar sam čuo takvo neko strahovanje, da bi se mogla širiti izvan nasada. Kako su vaše iskustva? Ne, to apsolutno nema govora i to su totalne nonsesi. Kad se miskantus, ali hibrid giganteus kad je u pitanju. Dakle, on je prirodni sterilni hibrid. Dakle, ne postoji mogućnost njegovog nekontroliranog širenja unatoč što je strana uvezena vrsta. U Austriji smo ga gledali u Alpama, prema tome u prirodno zaštićenim područjima. Gledali smo ga u Slovačkoj, primjerice u Poljskoj, ukoliko imate elektranu na šumsku biomasu, ukoliko ne koristite 10% poljoprivredne biomase ovakvog tipa, nećete dobiti poticaje države. Prema tome ne vidim nikakvog razloga, s obzirom da je riječ o sterilnoj biljci, da se takva praksa ne uvede u Hrvatskoj. Jer ova biljka bi se trebala po našim nekim saznanjima bez problema bi mogla podnijeti zime u Lici, primjerice u Donjem Lapcu, u Korenici, Gračacu, Udbini, u područjima gdje takvih poljoprivrednih površina imamo na pretek. Miskantus se može peletirati ili upotrijebiti kao sječka za loženje peći, primjerice u plastenicima, kao što već rade Austrijanci. Može zamijeniti kukuruznu silažu za proizvodnju struje u bioplinskim postrojenjima. Koristi se i za proizvodnju bioetanola, o čemu je doktorat u Americi radila i mlada znanstvenica Vanja Jurišić.
Pa što je u stvari do sad bio najveći problem, kako u Americi, tako i u Kanadi, vezano za energetske kulture? Problem je bio taj što nije bio zatvoreni krug. Dakle, proizvođač nije imao interes proizvoditi biomasu ako je nije mogao negdje iskoristiti. Sada su oni našli su dakle, način kako će to riješiti određenim državnim poticajima i garancijama poljoprivrednicima da će tu biomasu dakle, kasnije moći nekome prodati za energetsko iskorištenje, da proizvodnju peleta najčešće. I upravo u tom smjeru sada to i krenulo, posljednjih 2-3 godine. Prednosti uzgoja miskantusa su višestruke. Osim što je dekorativna biljka, daje iznimno mnogo suhe tvari, pa literatura navodi da se energetski po hektaru miskantusa može proizvesti ekvivalent od 8000 litara dizelskog goriva. Miskantus uz to ne napadaju ni bolesti ni štetnici, što znatno pojeftinjuje uzgoj jer nema potrebe za skupim zaštitnim sredstvima. U Europi je ta biljka prepoznata kao izvrsna energetska biljka. Kod nas još uvijek postoje neka pravila i još uvijek se dozvole neke trebaju dobiti da bi se uzgajala ova biljka, međutim u Austriji, recimo u Danskoj, Njemačkoj, svugdje diljem Europe, Grčka, Italija, velike su pokuse radili. Izuzetno moćna biljka, dakle prinosi u punom rodu, a to je kod nas najčešće 3. godina i dalje, u sjevernoj Europi gore 5. U južnoj Europi uz navodnjavanje umjereno navode čak do, recimo, između 25 pa čak do 40 tona suhe tvari po hektaru. Dakle, to je jedno obilje suhe tvari i on svoju perspektivu ima. Osnovni problem kod proizvodnje energije i uzgoja nekakvih kultura za proizvodnju energije je naravno kolizija sa prehrambenim lancem. I naravno da nekakve smjernice ne idu u smjeru da se takve kulture sade na tlima koja su pogodna za proizvodnju hrane. Nego su smjernice da se takve kulture u stvari sade na nekakve manje kvalitetne tlima gdje miskantus kao takav može dalje dati dovoljno visoke prinose. A Hrvatska raspolaže s oko 600.000 hektara tala baš takve lošije kvalitete, pa bi uzgoj miskantusa na njima bio kao as na 11. Uostalom, Hrvatska je ulaskom u Europsku uniju obvezna dio svoje potrošnje fosilnih goriva zamijeniti onima iz obnovljivih izvora. Miskantus, ali i druge slične biljke bile bi idealno rješenje, jer ako su isplative zapadnoeuropskim zemljama s lošijom klimom, kako onda ne bi bile i nama. Stoga, istraživanja naših znanstvenika sigurno pomažu da u Europi, koja grabi krupnim koracima naprijed, ne ostanemo na mjestu.